Voda nije samo esencija svega živog. Ona stvara sve živo što smo sposobni percipirati. Sve što želim je vratiti se kući, popiti vodu sa izvora. Kupati se suncem, ležati na zemlji, pustiti korijenje duboko. Ploviti u tijelo, smirit sve oluje, stoljetne i glasne u prsima. Izbrisati sve tuge, sve izvor.